Iza kapije kovitlao se oblak prašine. Prašine koju su podizale hiljade ljudi u sporom hodu. S prašinom se uzdizao neprijatan i težak zadah. Zadah smrti i raspadanja, truleži i prljavštine. Kada sam prošao kapiju, obreo sam se u svetu košmara. Krajem Drugog svjetskog rata izašao je na vidjelo sav užas nacizma. Saveznici su obećali svetu da će počinjenice tih zlodela izručiti pravdi. 150.000 ljudi proglašeno je ratnim zločincima, uhvaćeno je samo 50.000, a 100.000 je umaklo. Ovo je film o jednom čoveku, Anti Paveliću. Pavelić nije bio običan ratni zločinac. On je zaboravljeni firer Drugog svjetskog rata. U Jugoslaviji Pavelić i njegov ustaški pokret sproveli su svoj holokaust uz puni blagoslov Hitlera i njegovih nacista. Pavelić je osudio na smrt pola miliona svojih zemljaka. Po zlu stoji rame uz rame s Hitlerom i Mussolinijem. Sad možemo obelodaniti kako je Pavelić izmakao pravdi i pored toga što su ga gonile armije Rusije, Britanije i Amerike. Amerikanci su otkrili tajnu mrežu u kojoj su bili Vatikan, dvojica papa i obavještajna služba Zapada. Pavelić je ključ te mreže, mreže koje su Amerikanci dali ime Pacovski kanali. Dobro večer. Ante Pavelić je bio izuzetno surov i beskompromisan tiranin. Da bi se shvatilo kako su neki od najozloglašenijih zločinaca mogli pobeći, valja se upoznati s haosom koji je 1945. vladao u Istočnoj Europi. Drugi svjetski rat je podstakao krvoproliće u tom području. Tu je stradala većina civila u logorima i na poljima smrti i holokausta. Nemci su izmenili kartu Istočne Europe upadajući u neke zemlje i sklapajući savezništvo s drugima sve dok nacistička imperija nije uspostavila dominaciju nad čitavim područjem. U svim tim zemljama Nemci su našli spremne saradnike, lokalne šoviniste ispunjene starom etničkom mržnjom koji su od nacista tražili podršku. Nigdje to nije bilo izraženije nego u Balkanskoj republici Jugoslaviji, u kojoj se Hrvatska nacionalistička partija borila za nezavisnost. Iz izgnanstva Pavelić je u oči rata organizovao kampanju terora i ubijanja. Dve zemlje su zavijene u crno. Kraj je došao za tren oka. Nekoliko trenutaka po stupanju na francusko tlo, jugoslovenski kralj Aleksandar bio je mrtav. Paveliću je suđeno u odsustvu, proglašen je krivim za zaveru. Utočište je našao u Italiji pod zaštitom i pokroviteljstvom Mussolinija. Pavelić je u Italiji osnovao ustaše, pobunjenički pokret, čiji je simbol bila hrvatska šahovnica. Ustaški pokret bio je teroristička organizacija s ciljem da uništi jugoslovensku državu. U tajnim logorima za obuku pripremali su se za preuzimanje vlasti zaklinjući se krvlju i zemljom. Britanci su 1941. podržali udar za zbacivanje pronemačke vlade Jugoslavije. Hitler je bio besan. Operacija Barbarossa, napad na Rusiju, bio odložen i Wehrmacht je napao Balkan. Jugoslovenska odbrana doživjela je slom. Čitav pohod trajao je samo 10 dana. Hitler je bio toliko ljut zbog odlaganja napada na Rusiju da je naredio posebno kažnjavanje prestonice, Beograda. Osvajačke armije dele plen. Jugoslavija je raskomadana kao kolač. Svi nemački saveznici dobili su teritorije. Nacisti su okupirali Srbiju, a Hrvatska je postala marionetska država. Stegonoše hrvatskog nacionalizma pozvane su da obrazuju vladu. Hrvatska je bila nezavisna, a Pavelićev san o vlasti postao je java, ali samo uz blagoslov nacističke Nemačke. Kada se dočepao vlasti, Pavelić je pokazao svoje pravo lice. Vlada, stara 3 nedelje, usvojila je antisemitski zakon koji je bio stroži čak i od nacističkog. Dva mjeseca kasnije, vlada je nasrnula na svoje stare etničke neprijatelje Srbe. Ustaše su najavile program deportovanja, prevođenja u katoličanstvo i istrebljenja 2 miliona pravoslavnih Srba. To je bio početak 4-godišnjeg genocida. Prilikom susreta 1941. Hitler je rekao Paveliću da Hrvatska, ako želi da bude jaka, mora da sprovodi politiku nacionalne netrpeljivosti sljedećih 50 godina. Hrvati su bili skloni da nasilno pokrštavaju. To je bila ideja koja ih je opsedala. Prihvatili su i sprovodili program da prisile pravoslavne hrišćane da postanu hrišćani katolici, zapravo rimokatolici. Naoružane ustaške grupe odlazile su u sela i sakupljale na 1000 srpskih seljaka. Masovna pokrštavanja obavljana su na otvorenom. Grupa Hrvata ili Ustaša došla bi u selo i tražila od deteta da se prekrsti. Pravoslavci se krste ovako, dodirujući prvo desno, a onda levo rame. Rimokatolici ovako. Prema priči, predanju ili glasinama, ako bi se dete prekrstilo na pravoslavan način, to je značilo da je Srbin i ubili bi ga. To je bio potpuno otvoreno rasistički pokret. I oni su se ponosili time. Najbolji primjer za to je dr. Budak, ministar za veru i obrazovanje. Kada ga je jedan novinar pitao kakva će politika vlade biti prema nehrvatima, rasnim i verskim manjinama, odgovorio je: za njih imamo 3 miliona kuršuma. Hrvati su imali svoj koncentracioni logor u Jasenovcu na obali reke Save, gdje je ubijeno na 1000 ljudi. Ubijali su s nevjerojatno primitivnom surovošću. Žrtve su dokrajčivane na srednjovekovan način. Koristili su se maljevima i kamama za razliku od jezive efikasnosti nacističkih logora smrti. Jednom prilikom 1942. godine logorski čuvari su se opkladili koliko zatvorenika mogu ubiti za noć. Pobedio je čuvar po imenu Petar Brašić, koji je preklao 1360 logoraša specijalnim nožem. Mislim da se čak ni SS-ovcima i fašistima nisu dopadale neke stvari koje su činile Ustaše. Posebno su bili zgroženi obični nemački i italijanski vojnici krajnostima do kojih se išlo. Kada se Pavelić drugi put sreo s Hitlerom, hvalisao se da je problem Jevreja rešen u Hrvatskoj pre nego što je Hitler to uspeo u Nemačkoj. Maršal Tito, vođ jugoslovenskih partizana, prvi put pozira snimatelju. Oni njegove gerilske jedinice vodile su stalni rat protiv osvajača. Krijući se u planinama, ovi rodoljubi su napadali brzo i neočekivano nadmoćnije nacističke snage. U jedinicama je bilo mnogo žena. Često su oslobađali gradove i sela od daleko jačeg neprijatelja. Hrabri muškarci i žene koji se nikad neće predati osvajaču ili dozvoliti da Jugoslavija nestane. Jugoslovenska armija napreduje. Ljudi izlaze na ulice da dočekaju i pozdrave svoje neustrašive oslobodioce. Rat je završen. Pavelić panično beži s kolonama odanih ustaša. Potučene Hitlerove jedinice, vojska, krvnika i ubica, pobeći će na kukavički način. Ustaše beže sa svim onima koji su zaprljali ruke krvlju svog naroda. Uputili su se prema austrijskoj granici. Maja 1945. pod okriljem noći prešli su u britansku zonu ovdje u Mariboru. Britanska armija pod komandom feldmaršala Aleksandera očigledno ništa nije znala o tome. Najtraženiji čovjek u Jugoslaviji nestao je bez traga i glasa. U Jalti saveznici su se dogovorili da repatriraju ratne zločince, ali 1945. to je bilo lakše reći nego učiniti. Ruševine po celoj pobeđenoj Nemačkoj drastičan su simbol očajničke potrebe za što hitnijom obnovom, rasulo na svakom koraku. Ante Pavelić je nestao negdje u Evropi, koja je bila u potpunom haosu. Od Baltika do Jadrana, Evropu su preplavile izbjeglice. Milioni su upućivani u logore gdje se mogao provjeriti njihov identitet. Neki su bili žrtve fašizma, neki ratni zločinci i kolaboracionisti. Ali ko je ko? Ljudi su deportovani i raseljavani. Neki su želeli da se vrate kućama ili s druge strane govorili su zašto da se vratim kući kad su moju zemlju okupirale crvena armija i komunisti. Među desetinama i stotinama hiljada izbjeglica bilo je i nacista, Nemaca ili ratnih zločinaca iz Jugoslavije ili Mađarske. Nisu se služili svojim imenima, nisu imali nikakva dokumenta, jer su ih uništili i vodili su se kao izbjeglice. Rat je završen, ali za njih još nije nastupio mir. Neki su, nema sumnje, krivi za zločine u svojim zemljama. Drugi su živjeli u zemljama koje su tokom rata prešle u druge ruke. Neki su opet toliko teško stradali u svojim zemljama da su se plašili povratka. Tačno je da su Britanci i Amerikanci bili na oprezu. Postojale su crne liste i budno su motrili na odbegle naciste. Ali kako uočiti takve pojedince, praktično iglu u plastu sena, u moru izbjeglica? $18 miliona ljudi, rase, jezika i identiteta utopljenih u opštu zbrku. Titove diplomate tražile su 1945. od Sjedinjenih država izručenje Pavelića i njegovih ustaških dželata. Jugoslaveni su već imali u rukama hiljade pobeđenih Hrvata, ali su želeli vođe koje su već prešle granicu. Britanski Foreign Office i američki State Department obećali su jugoslovenskim saveznicima da će to biti učinjeno. Savezničke jedinice pročešljavale su područje pod svojom kontrolom, ne našavši nikakav trag traženih ljudi. Jula 1945. Titov ambasador u Londonu rekao je britanskom Foreign Officeu: Pavelića su zarobile trupe feldmaršala Aleksandera i sad je negde u Austriji pod nadzorom britanske armije. Britanski foreign office kategorički je to demantovao. Jugoslovenskoj ambasadi u Londonu je saopšteno. Sve je učinjeno da se otkrije sadašnje boravište doktora Pavelića. Britanska obaveštena služba izvestila je Foreign Office da se prema glasinama Pavelić nalazi ili u Salzburgu, u američkoj zoni ili u rukama Sovjeta. Austrija je bila podeljena na zone između Britanaca, Amerikanaca, Francuza i Sovjeta, ali su jugoslovenske sumnje bile usmerene na britansku zonu. Čitave 1945. i 1946. njihove optužbe su bile sve podrobnije. Pavelić je u vili pored Klagenfurta. Pavelić je u samostanu prerušen u Monaha. Pavelić je viđen u svojoj porodičnoj kući u Badišlu. Avgusta 1946. britanska ambasada u Beogradu prigovorila je Jugoslovenskom ministarstvu inostranih poslova da su te tvrdnje neučtive i neosnovane. Pavelić nikad nije bio u britanskim rukama, niti je njegovo boravište ikad bilo poznato nekom britanskom zvaničniku. 3 mjeseca kasnije, internim saopštenjem Foreign Office-a priznato je. Postaje sve očiglednije da mnogi od najpoznatijih kvislinga nalaze utočište u okrilju crkve. Zahvaljujući američkom aktu o slobodi informisanja i nedavnom skidanju oznake poverljivost dokumenta u američkim arhivama, sada znamo kako je toliko ratnih zločinaca iskliznulo iz savezničkih ruku. Istraživanjima u Americi, Australiji i Jugoslaviji rekonstruisan je Pavelićev put Pacovskim kanalima. Njegova priča je tipična za hiljade drugih koji su umakli. Decembra 1946. obaveštena služba u Austriji saopštila je da je sve verovatnije da se Pavelić nalazi u Italiji i da je njegovo mjesto boravka poznato doktoru Draganoviću i nikom više. Doktor Draganović je ponudio Paveliću pomoć u Austriji i snabdeo ga lažnim dokumentima. Aprila 1946. Pavelić je napustio Austriju u pratnji jednog ustaškog poručnika. Obojice su bili prerušeni u katoličke sveštenike. U Milanu Pavelić je iskoristio dokumenta koje mu je obezbedio Draganović da dobije španski pasoš na ime Don Pedra Gole. Maja 1946. Pavelić je uspio da stigne do Rima. Konačno je postalo jasno da je naše utočište u Vatikanu. Ko je bio Draganović? Koje je vatikansko skrovište Pavelić koristio kao utočište? Dr. Draganović je bio hrvatski sveštenik koji je živeo u Rimu. Bio je sekretar bratstva Svetog Jeronima, a Sveti Jeronim je bio papinski hrvatski zavod povezan s Vatikanom. Mislim da nema nikakve sumnje da su mnogi hrvatski sveštenici i kler iz tog zavoda bili izraziti šovinisti, a samim tim i veoma naklonjeni onima koji su im se obraćali za pomoć. Ali Draganović je bio čovjek mračne prošlosti. Tokom rata zauzimao je zvaničan položaj u ustaškoj vladi. Titova Jugoslavija ga je proglasila ratnim zločincem. Bio je Bosanac, bio je i superpatriota ili bolje supernacionalista. Preuzeo je na sebe zadatak da spase svoju hrvatsku sabraću. Bio je veoma aktivan i naravno glavna meta napada Titove vlade posle rata. Verovatno je to i zaslužio. Bio je neverovatno aktivan. I pored toga, saveznici su mu dozvoljavali da ulazi u logore. Da bi obezbedio normalnu versku aktivnost katoličkim zatvorenicima, kao i da vrši tu milosrdnu misiju svojstvenu crkvi, pružajući utehu onima koji su nevolji. Ali šta je Draganović zapravo radio? Obaveštajna služba je podnijela veoma značajan izveštaj o delovanju oca Draganovića i Hrvatskog zavoda. U letu 1945. Draganović je lično obišao logore i stupio u vezu s glavnim ustaškim predstavnicima. Bliski saradnik mu je bio Montaigne, koji je održavao kontakt između Svetog Jeronima i ustaških grupa širom Italije i u Austriji. To je dovelo do stvaranja političke obaveštajne službe. Draganović je snabdevao lažnim dokumentima odane ustaše u logorima. Vrednost tih dokumenata u postratnim godinama ne sme se podcenjivati. Reč je o ispravama Međunarodne organizacije Crvenog krsta. To nisu bili pasoši, već legitimacije za toga i toga na to i to ime. To je bio komadić papira koji nije garantovao da je taj koji kaže da je taj zaista taj, ali u birokratskoj mašineriji to je bilo neophodno. Postojale su dve organizacije za pomoć ljudima s tim dokumentima. Vatikanska komisija za izbjeglice mogla je da jamči za pojedinca, kao i nacionalni predstavnik Crvenog krsta. Hrvatski predstavnik u Crvenom krstu nije bio niko drugi do otac Draganović. A hrvatska ruka Vatikanske komisije za izbjeglice bio je zavod Svetog Jeronima. Prema američkim dosijema o Draganoviću, Hrvatsko bratstvo izdaje lažne legitimacije ustašama. S tim dokumentom i odobrenjem Papske komisije od Međunarodne organizacije Crvenog krsta mogu se dobiti pasoši, jer Draganović može na neki način da obezbedi njihovo izdavanje. Ivo Omrčanin je imao glavnu ulogu u tome. Bio je bivši hrvatski diplomata koji je živeo u Rimu. Tesno je sarađivao s Draganovićem. Mogao sam da odem ili do delegacije Međunarodne organizacije Crvenog krsta i obezbedim pasoš Crvenog krsta ili u italijansku policiju u gradu gde sam dobijao ili normalne policijske potvrde ili Nansenov pasoš. Zahvaljujući Draganoviću i hrvatskim pacovskim kanalima, Pavelić je sad imao novi identitet i utočište u Vatikanu. Put od Austrije do Rima započinjao je u logorima. Tu je Draganović delio lažna dokumenta za Italiju i neutralnu teritoriju Vatikana, izbjegavajući ispitivanje savezničkih lovaca na naciste. U traganju za ratnim zločincima saveznici su polako sklapali mozaik pacovskih kanala, posebno Amerikanci. Njihovo istraživanja o lažnim dokumentima i Paveliću ukazivala su na oca Draganovića. Mada Pavelić nije uhvaćen, CIC, američka kontraobavještajna služba, bila mu je za petama. Rimski odsek ove službe verovao je da bi uhapsio Pavelića da ga nije štitio Vatikan. U 1947. dosije su pokazali da je javna tajna za zapadnu obaveštenu službu do Vatikan štiti ustaške begunce i krije samo Pavelić. Mislim da je većina ljudi u Rimu zainteresovanih za te stvari znala da se u izvjesnom smislu, naročito otac Draganović, preduzima sve što se može da se spasu te ustaše. One s visokim činom, uključujući samog Pavelića, da ih iz Rima prebace na sigurnije mjesto. Ali šok će tek uslediti. Gowen, specijalni agent CIC-a, ubacio se kao špijun u Hrvatski zavod. Taj špijun je izvestio da je Sveti Jeronim gnezdo ustaških operativaca. Da biste ušli u taj samostan, morali ste se podvrgnuti pretresu zbog oružja i identifikacije. Sva vrata su zaključana, a ona koja nisu čuva naoruženi stražar. Morate znati lozinku da biste ušli iz jedne u drugu prostoriju. Ceo kompleks čuvaju naoružani ustaški mladići u civilnoj odeći koji stalno izmenjuju ustaški pozdrav. Prema CIC-u, Draganović je održavao i tajne sastanke s bivšim visokim ministrima ustaške vlade. Sveti Jeronim bio je više nego svetilište. Štitio je vladu u izgnanstvu. Januara 1947. Amerikanci su otkrili da je i sam Pavelić u Svetom Jeronimu. Februara su ga pronašli u samostanu San Sabina na levoj obali Tibra. Amerikanci su sazvali tajni sastanak za 11. april 1947. da bi planirali Pavelićevo hapšenje. CIC je čvrsto bio rešen da izbegne diplomatski incident i zato ga nije mogao uhapsiti na tlu Vatikana. Da je tajna policija jednostavno umarširala u Hrvatski zavod, mislim da bi time prekršila međunarodno pravo i izazvala prekid odnosa sa Vatikanom. Pavelić je živeo u Rimu na adresi za koju se verovalo da je Vatikanska biblioteka. Dosjei pokazuju da je Pavelić uvijek bio korak ispred svojih progonitelja, krećući se od jednog do drugog vatikanskog skrovišta. Kad je putovao, vozio se kolima s vatikanskim tablicama. Uspeo je da ostane neuhvatljiv uz pomoć Draganovića, koji je imao i svog sopstvenog špijuna. Draganović je bio u direktnoj vezi sa čovekom iz američke tajne službe, koji mu je govorio sve što je Draganović želeo da zna o tajnama mnogih drugih tajnih službi. Ali ti problemi su skrivali pravu prepreku za njegovo hapšenje. Jula mjeseca operativnom šefu CIC-a naređeno je da Pavelića uhapsi na licu mjesta. Nedelju dana kasnije to naređenje je izmenjeno rukom ispisanim uputstvom ne dirati ga. Taj zagonetni predah omogućuje Paveliću da napusti Rim posljednjom etapom Pacovskih kanala. Pavelić je znao da mogu da obezbedim argentinske ulazne vize, a da me niko ništa ne pita. Kada je Draganović poslao njegov pasoš Crvenog krsta, otišao sam argentinskim vlastima, dobio vizu i vratio pasoš, tako da je Pavelić mogao da napusti Italiju. U jesen 1947. Pavelić se prebacio u Dženovu s lažnim pasošem koji mu je obezbedio Draganović na ime Pabla Aranijesa, mađarskog izbjeglice. U Dženovi jedan drugi hrvatski sveštenik bio je posljednja karika u lancu Pacovskih kanali. Oca Petranovića tražili su Jugosloveni kao osumnjičenog ratnog zločinca. Obezbeđivao je mjesta na brodovima za Južnu Ameriku i javljao Draganoviću koliko ima slobodnih ležajeva u kabinama. Draganović bi tad slao toliki broj putnika iz Rima. Pojedinosti Pavelićevog odlaska obavijene su velom tajne, ali je poznato da je Italiju napustio morem i otplovio u sigurnost Buenos Airesa. Do tog vremena, 2 godine nakon rata, rekao bih da je veoma malo ratnih zločinaca bilo među ljudima u logorima. Neki su tu došli i rizikovali, ali je većina njih morala biti prokrijumčarena iz Italije na neko bezbednije mjesto. Svi će se naći u Argentini da bi osnovali novu nezavisnu državu Hrvatsku. Predsjednik Peron, sada u činu brigadnog generala, obavlja smotru kopnenih mornaričkih trupa. U Argentini Peron je angažovao Pavelića kao savjetnika za bezbednost. Peron je odobrio 35.000 ulaznih viza Hrvatima da bi stvorio moćan blok protiv komunizma. Novi lider nacije ključne za solidarnost zapadne hemisfere. Zašto je crkva štitila čovjeka odgovornog za pokolj 500.000 ljudi? Zašto je usamljeni hrvatski sveštenik mogao da štiti Pavelića, čovjeka kog su proganjale sve armije Europe? Zašto je Hrvatski zavod Svetog Jeronima tolerisao njegovo djelovanje? Zašto Vatikan nije kontrolisao svoje ljude? Ili jeste? Hrvatska je bila jedna od miljenica Vatikana. Služila je kao tampon prema istočnoj pravoslavnoj crkvi. Pavelićev režim tokom rata bio je čisto katolički. Katolička crkva i ustaše bili su veoma bliski u NDH. Otac Draganović je bio u odboru za nasilno pokrštavanje. Otac Petranović bio je na službi u koncentracionom logoru. Nadbiskup Stepinac bio je član Hrvatskog sabora. Podrška katoličke crkve Paveliću nastavljena i tokom njegove diktature. Jedna od prvih odluka ustaške vlade bila je da se stavi van zakona pravoslavne crkve i legalizuju deportovanje i ubijanje u ime katoličke vere. Odredi smrti su čak i razapinjali na krst neke bezbožnike. I posle 10 mjeseci tih jezivih zlodela, početak zasjedanja sabora blagoslovili su nadbiskup Stepinac i papski izaslanik Marconi. Nadbiskup Stepinac služio je na ustaškim ceremonijama dajući blagoslov dobrovoljcima za SS trupe sa ustaškim simbolima, pištoljem, kamom i bombom na oltaru. Franjevački monasi aktivno su učestvovali u vojnoj kampanji. Samostani su po Pavelićevom naređenju korišćeni kao vojna uporišta. U logoru smrti Jasenovcu čak je i franjevački monah bio svakodnevna pojava. Neposredno po dolasku na vlast 1941. Pavelić je otišao u Vatikan u privatnu audijenciju kod pape Pija XII. Darcy Osborne, britanski ambasador pri Svetoj stolici, dobio nalog Foreign Office-a da prenese za prepašćenje ministarstva. Za žaljenje je njegov prijem Pavelića. To je u ovoj zemlji nanelo više štete njegovom ugledu nego bilo koji postupak od početka rata. Vatikan je ostao ravnodušan. Giovanni Montini, pomoćnik državnog sekretara, poverio je 42. ustaškom predstavniku da Sveta stolica ne može da zamisli Hrvata koji nije katolik. Pavelić je u Hrvatskoj energično sprovodio tu politiku. Maja 1943. Pije XII. Ponovo je primio Pavelića u privatnu audijenciju. Na osnovu razgovora sa američkim otpravnikom poslova znam da su Britanci, a posebno Amerikanci, bili zbunjeni, uznemireni i besni što je papa primio Pavelića. Pavelić je, u to nema sumnje, bio katolik. Ako dođe papi kao katolik, papa ga ne može odbiti. On jeste bio katolik, tako da je objašnjenje Vatikana bilo da ga papa nije primio kao poglavara Hrvatske države, nego kao katolika. Ali to je delovalo kao neka vrsta priznavanja, a Pavelić je to očigledno isticao kao priznanje Hrvatske. Mada je zvanično priznanje odloženo, Vatikan je u više navrata primio hrvatske nezvanične predstavnike. Pije XII. Je čak nazvao Pavelića najviše opanjkavanim čovekom. Pobjeda komunista u Jugoslaviji značila je kraj političke moći i katoličke crkve. U Titovoj novoj državi nije bilo mjesta za klera. Pripadnici starog režima bili su uhapšeni ili pogubljeni. Katoličku Hrvatsku progutala je komunistička Jugoslavija. I pored toga što je ratni vihor razdvojio Hrvatsku od ustaša, nije odvojio ustaše od crkve, ni od zločinca Draganovića. Draganović je bio bučan izvršilac. Viđen je svuda. Svi su znali čime se bavi. Jedan od sveštenika koji je 1946. radio s njim dao je snimljenu izjavu našim istraživačima. Monsignor Simček otkrio je da je Draganović često razgovarao o delovanju Svetog Jeronima s monsignorom Montinijem, pomoćnikom Vatikanskog državnog sekretara. Draganović je odlazio Montiniju da traži savete po određenim pitanjima. Njihovi odnosi su bili izvanredni. Draganović je molio Montinija da pribavi više viza, da otvori put hiljadama u logorima. Često se događalo da Montini traži od Draganovića da spase ljude u opasnosti. Imali su odličan lični kontakt. Da li je Draganović poznavao Pija XII? Naravno. Preko Montinija. Papa ga je veoma cijenio jer je bio sjajan čovjek. Monsignor Montini je bio papina desna ruka u državnom sekretarijatu za humanitarne aktivnosti. On je zapravo bio operativni direktor. Održavao je vezu s Draganovićem ili izbjeglicama s kojima se sretao radeći u svom prilično suženom delokrugu. Kao što znamo, postao je papa Pavle VI. Vatikan je dozvolio Draganoviću da pomogne Paveliću i drugim ratnim zločincima da pobegnu u Pacovskim kanalima. Šta je Vatikan očekivao da će dobiti? William Gowen, agent američke kontraobaveštene službe, otkrio je da tajna antikomunistička grupa nazvana Intermarium drži odgovor u svojim rukama. Intermarium znači između mora. 20. i 30. godina Vatikan je bio pobornik politike stvaranja Federacije katoličkih zemalja od Baltika do Jadrana za borbu protiv boljševičke opasnosti. 30. godina Staljin je bio veoma moćan čovjek. Komunistička propaganda je bila izuzetno jaka. Pije XI, koji je umrao 1939. bio je žestok protivnik komunizma i pokrenuo je katoličke organizacije na borbu protiv komunizma. Da li je pogrešio? Naravno da nije. Intermarium je bila politička grupa osnovana i ponikla 1920. iz Ruske revolucije. Sačinjavali su je katolički nacionalisti s ciljem da zbiju svoje redove protiv komunista, katolička zavjesa preko Europe. Komunizam je naškodio crkvi na dva načina, na teološkom, teoretskom i ideološkom planu, pre svega teorijom da Bog ne postoji i da savremeno društvo treba da bude zasnovano na bezbožnosti. Na drugom, praktičnom planu, proganjanjem. Staljin je ukinuo katoličku crkvu u Sovjetskom savezu, a komunističke partije u inostranstvu krenule su istim putem. Ako su uspevale da osvoje političku vlast, sledile su Staljinov primjer. Zbog toga je katolička crkva, posebno pod vođstvom novog pape, imala savršeno dobar razlog da žestoko osudi Sovjetski savez, pogotovo pod Staljinom. Na istoku katolička crkva se borila za goli opstanak. Ta borba na život i smrt upala je u političke intrige grupe Intermarium i Pacovskih kanala. Posljednje poglavlje skandala Pacovskih kanali otkrio je agent Gowen kroz priznanje nekadašnjeg mađarskog naciste i ratnog zločinca Ferenca Vajte. Kao dostavljač teško da je mogao imati bolje preporuke. Pre rata bio je aktivan član Intermariuma. Prebegao je u Rim Pacovskim kanalima. Njegova priča sadrži neverovatno otkriće. Tvrdio je da su britanska i francuska tajna služba bile povezane sa Intermariumom pre rata, usmeravajući delovanje i štiteći njegove agente. Kad su Ustaše ubile jugoslovenskog kralja, Britanci su štitili jednog od zaverenika, Pavelićevu desnu ruku Artukovića, koji je kasnije, za vreme rata, postao ministar unutrašnjih poslova Hrvatske i britanski agent. Intermarium je uoči rata privukao pažnju Britanaca kao već uhodana antiboljševička organizacija. Smatralo se da je britanska obavještajna služba izrazito nacionalistička i žestoko antiboljševička po svojim ciljevima. Stuart Menzies, koji je postao njen šef 1939. bio je nepokolebljivi antiboljševik kao i pripadnik britanske elite. Pre nego što je izbio rat, neki pripadnici britanske elite bili su otvoreno profašistički raspoloženi i podržavali su Hitlera. U nacistima su gledali zaštitnike Europe koji je brane od komunizma. Koristili su svoju moć i utjecaj da to propovedaju. Doajen te grupe bio je vojvoda od Windsora. U pratnji doktora Leja vojvoda je započeo obilazak industrijskih postrojenja posjetom jednoj fabrici u predgrađu. Tu su mu podrobno objasnili nemački metod organizacije rada. Rat je naneo smrtonosan udarac nadama za nacističko-britanski pakt protiv komunista. U stvari, 1945. rasprčene su sve nade o zaustavljanju komunizma. Crvena armija je oslobodila istočnu Evropu od nacista i sama je okupirala. Lokalni nacionalisti, Vatikan i Zapad morali su da se pomire s činjenicom da je sad na kormilu Staljin. Zemlje Intermariuma postale su komunistički blok. Rat je pretvorio san o katoličkoj zavesi u stvarnost gvozdene zavese. Rat je bio kratak predah u borbi protiv komunista. Komunisti su crveni fašisti. Staljin se neće zaustaviti svojom voljom. On samo može biti zaustavljen. Jugoslaveni su bili u pravu. Pavelića su štitili antikomunisti u Vatikanu. Jugoslaveni su uprili prst sumnje i u Britance. Jesu li bili u pravu? 1945. britanska i francuska tajna služba obnovili su svoje veze s fašistima, kao što je to učinio i Vatikan. Gowen je izvestio, kada je Pavelić prešao u Austriju, štitili su ga Britanci u britanskoj kasarni pod stražom tokom 2 nedelje. Pošto je njihovoj komandi očigledno bilo neprijatno, napustio je kasarnu, ali je ostao u britanskoj zoni još 2 ili 3 meseca i dalje održavajući vezu sa britanskom obavještajnom službom. Gowen je također naveo, britanskom potpukovniku poverena su 2 kamiona natovarena navodno stvarima katoličke crkve u britanskoj zoni u Austriji. Ta 2 kamiona ušla su u Italiju i otišla u nepoznatom pravcu. To je bilo blago koje su ustaše ponele prilikom bekstva iz Zagreba. Deo zlata nikada nije napustio Jugoslaviju i kasnije je pronađen u jednom hranjevačkom samostanu. To zlato je bilo pokradeno od ubijenih ustaških žrtava. Blago koje je izneto bilo je predato ocu Draganoviću. Draganović je govorio da će novac biti upotrebljen za oslobođenje Hrvatske. List Slobodni termarijum rasturan je po logorima za raseljena lica u Austriji i Italiji, a ustaška radiostanica emitovala je program iz britanske zone. Smatram da je bilo veoma teško kontrolisati logore na odgovarajući način, delimično i zato što to nisu ni želeli niti hteli, ali su zato uspjeli, a tu mislim na veliki broj raseljenih lica, da oni sami ih uspostave i održavaju sopstveni režim života. Na crnoj berzi mogli ste kupiti automat za kilogram kafe, što je mnogima omogućilo da se naoružaju, a u brdima su živjeli ovi ili oni dezerteri i razbojnici. To je bilo ono što su savezničke vlade, naravno i britanska, želele da spreče. 1947. sklopljen je sporazum s Titom. Saveznici će vratiti visoke ustaške funkcionere, ali ne i one nižeg ranga. Jedan od pregovarača je bio i Fitz Roy McLean. Lov na ratne zločince nije bio na savezničkoj listi prioriteta. Moj zadatak je bio da oformim ekipu za identifikovanje tih ljudi i da učinim sve što mogu da pronađem one protiv kojih niko nema ništa, pa se ni u kom slučaju ne mogu smatrati ratnim zločincima, te da ih izvučem iz Italije i oslobodim italijansku vladu pritiska da ih izručim. Logori su bili puni antikomunista koji su se u ratu borili protiv Sovjeta. Pokazali su se kao plodno tlo za regrutovanje agenata Intermarijuma, uključujući i tražene ratne zločince. Intermarijum su osnovali Britanci, a novac koji je Intermarijumu stalno prikicao stizao je iz Britanije. Gowenu je postalo jasno da britanska obavještajna služba stoji iza vatikanske evakuacije ustaških vođa i obnove Intermarijuma. Najfantastičnije priče upozorile su Amerikanca na potencijal Intermarijuma kao već spremne antikomunističke mreže. Gowen je odmah rekao svojim pretpostavljenima. Neverovatna činjenica ovih složenih aktivnosti jeste nesposobnost tih antikomunista da nađu čvrsto uporište za svoje delovanje. Mišljenje ovog agenta jeste da bi prijateljsko sadejstvo Sjedinjenih država stvorilo čvrstu osnovu za budućnost. Sjedinjene države su se pridružile vrbovanju antikomunista. Problem je bio kako zaštititi te pristaše od stalne opasnosti komunističkog kidnapovanja i hapšenja. Suđenja u Jugoslaviji potencirala su opasnost. Montirani proces nadbiskupu Stepincu iskorišten je kao propagandna platforma da se optuže Vatikan, ustaše i Zapad za kovanje zavere protiv komunističke države. Amerikancima su bili potrebni tajni kanali da svoje nove prijatelje izvuku iz opasnosti i obratili su se ocu Draganoviću. Kontraobaveštajna služba je slala svoje ljude bez ikakvog objašnjenja. Jednostavno bi rekli, evo tih ljudi, a mi bismo odgovorili, dobro, neka dođu. Onda bi ti ljudi dali svoje imena, verovatno nova, i dobili dokumenta, posle čega su polako otpremani redovnim hrvatskim kanalima. Amerikanci su obezbeđivali oko $1000 po osobi. Dogodilo se nezamislivo. Pobednici su pomagali fašističkim ratnim zločincima da pobegnu vatikanskim pacovskim kanalima, često prerušeni u sveštenike. Draganović je sada imao američku podršku. Sporazum se sastoji od uzajemnog pomaganja. Ti agenti će pomagati osobama za koje je zainteresovan otac Draganović. Za uzvrat, otac Draganović će pomagati onima za koje je zainteresovana ova komanda. Neke od tih osoba mogu poslužiti u interesu savezničke politike denacifikacije i stoga ova operacija ne može dobiti zvanično odobrenje. Alan Dulles i James Singleton, koji će kasnije dospjeti u sam vrh CIA, koristili su se pacovskim kanalima da prokijumčare nacističke naučnike i iskusne obaveštajci iz Nemačke. Sad znamo kako je Klaus Barbie pobegao u Boliviju. Barbie je bio poznat kao krvnik iz Liona kojeg su tražili Francuzi. Posle rata zavrbovali su ga Amerikanci. Radio je za kontraobaveštajnu službu u Minhenu. Francuzi su to otkrili i tražili su njegovu ekstradiciju. Kontraobavještajna služba je izdala naređenje da Barbie ne smije biti izručen bez obzira šta bi State Department mogao javno reći. Barbie je suviše znao. Francuski konzervativci bili su u neprilici jer bi mogao otkriti da su neke de Gaulleove kolege bile nacistički doušnici. Barbie je posebno pretio da će otkriti da je za vreme rata dobio informacije od François Poncea. To je bila mrlja koja bi francuskim komunistima dala spektakularno propagandno oružje. François Ponce je bio de Gaulleov predstavnik u Međunarodnoj organizaciji Crvenog krsta i francuski visoki komesar za Nemačku. Da ne bi kompromitovao konzervativne francuske prijatelje, Dulles je opremio Barbija pacovskim kanalima. Kad se Barbie upoznao s Draganovićem, pitao ga je zašto mu pomaže. Draganović je odgovorio da spasava naciste i antikomuniste zato što moramo imati neku vrstu rezerve koju ćemo koristiti u budućnosti. Draganović je nastavio da obavlja svešteničku dužnost, dok je za ustaše činio sve što je mogao. Mislim da je bio aktivni član ustaškog pokreta od samog početka. Otac Draganović nije bio sam. Sveštenici iz Nemačke, Italije, Austrije i Mađarske imali su svoje pacovske kanale. Zločini iz Drugog svjetskog rata bili su dobro poznati Vatikanu, ali on i dalje dozvoljavao svom sveštenstvu da štiti krivce. Zašto? Šta je Vatikan dobio? Vatikan su zloupotrebili neki od najozloglašenijih ratnih zločinaca 20. veka, ali on to spremno prihvatio. Obuzeti paranojom od komunizma, poglavari katoličke crkve postali su slepi za razliku između dobra i zla. Izdali su poverenje miliona. Vatikan je u ime hrišćanskog milosrđa spasavao ratne zločince. Šta su saveznici dobili od operacije Pacovski kanali? Mreža Intermarium, koju su obnovili posle rata, bila je preplavljena sovjetskim špijunima. Čovjek kojeg su Britanci postavili da vodi tajne antisovjetske operacije, uključujući i vrbovanje nacista, bio je Kim Philby. Prebegao je u Moskvu 1963. CIA je morala da preispita sve rezultate provere nacističkih begunaca koju je obavila kontraobavještajna služba. Više od 10 godina hladnog rata bilo je nepovratno kompromitovano. Da li je onda iko išta dobio? Jedini dobitnici bile su hiljade traženih ratnih zločinaca koji su pobegli pacovskim kanalima. Ostavili su Evropu opustošenu svojim zločinima. Za uzvrat su dobili nov identitet. To im je bila nagrada za borbu protiv komunista pre, za vreme i posle Drugog svjetskog rata. Moramo imati neku vrstu rezerve koju ćemo koristiti u budućnosti. Kakva će politika vlade biti prema nehrvatima, rasnim i verskim manjinama, odgovorio je, za njih imamo 3 miliona gušuma. Hrvati su imali svoj koncentracioni logor u Jasenovcu na obali reke Save, gdje je ubijeno na 1000 ljudi. Ubijali su s nevjerojatno primitivnom surovošću. Žrtve su dokrajčivane na srednjovekovan način. Koristili su se maljevima i kamama za razliku od jezive efikasnosti nacističkih logora smrti. Jednom prilikom 1942. godine logorski čuvari su se opkladili koliko zatvorenika mogu ubiti za noć. Pobedio je čuvar po imenu Petar Brašić, koji je preklao 1360 logoraša specijalnim nožem. Mislim da se čak ni SS-ovcima i fašistima nisu dopadale neke stvari koje su činile ustaše. Posebno su bili zgroženi obični nemački i italijanski vojnici krajnostima do kojih se išlo. Kada se Pavelić drugi put sreo s Hitlerom, hvalisao se da je problem Jevreja rešen u Hrvatskoj pre nego što je Hitler to uspeo u Nemačkoj. Maršal Tito, vođ jugoslovenskih partizana, prvi put pozira snimatelju. Oni njegove gerilske jedinice vodile su stalni rat protiv osvajača. Iza kapije kovitlao se oblak prašine. Prašine koju su podizale 1000 ljudi u sporom hodu. S prašinom se uzdizao neprijatan i težak zadah. Zadah smrti i raspadanja, truleži i prljavštine. Kada sam prošao kapiju, obreo sam se u svetu košmara. Krajem Drugog svjetskog rata izašao je na vidjelo sav užas nacizma. Saveznici su obećali svetu da će počinjenice tih zlodela izručiti pravdi. 150.000 ljudi proglašeno je ratnim zločincima, uhvaćeno je samo 50.000, a 100.000 je umaklo. Ovo je film o jednom čoveku, Anti Paveliću. Pavelić nije bio običan ratni zločinac. On je zaboravljeni firer Drugog svjetskog rata. U Jugoslaviji Pavelić i njegov ustaški pokret sproveli su svoj holokaust uz puni blagoslov Hitlera i njegovih nacista. Pavelić je osudio na smrt pola miliona svojih zemljaka. Po zlu stoji rame uz rame s Hitlerom i Mussolinijem. Sad možemo obelodaniti kako je Pavelić izmakao pravdi i pored toga što su ga gonile armije Rusije, Britanije i Amerike. Amerikanci su otkrili tajnu mrežu u kojoj su bili Vatikan, dvojica papa i obavještajna služba Zapada. Pavelić je ključ te mreže, mreže koje su Amerikanci dali ime Pacovski kanali. Dobro večer. Ante Pavelić je bio izuzetno surov i beskompromisan tiranin. Da bi se shvatilo kako su neki od najozloglašenijih zločinaca udar za zbacivanje pronemačke vlade Jugoslavije. Hitler je bio besan. Operacija Barbarossa, napad na Rusiju, bio odložen i Wehrmacht je napao Balkan. Jugoslovenska odbrana doživjela je slom. Čitav pohod trajao je samo 10 dana. Hitler je bio toliko ljut zbog odlaganja napada na Rusiju da je naredio posebno kažnjavanje prestonice Beograda. Osvajačke armije dele plen. Jugoslavija je raskomadana kao kolač. Svi nemački saveznici dobili su teritorije. Nacisti su okupirali Srbiju, a Hrvatska je postala marionetska država. Stegonoše hrvatskog nacionalizma pozvane su da obrazuju vladu. Hrvatska je bila nezavisna, a Pavelićev san o vlasti postao je java, ali samo uz blagoslov nacističke Nemačke. Kada se dočekao vlasti, Pavelić je pokazao svoje pravo lice. Vlada, stara 3 nedelje, usvojila je antisemitski zakon koji je bio stroži čak i od nacističkog. Dva mjeseca kasnije, vlada je nasrnula na svoje stare etničke neprijatelje Srbe. Ustaše su najavile program deportovanja, prevođenja u katoličanstvo i istrebljenja 2 miliona pravoslavnih Srba. To je bio početak 4-godišnjeg genocida. Prilikom susreta 1941. Hitler je rekao Paveliću da Hrvatska, ako želi da bude jaka, mora da sprovodi politiku nacionalne netrpeljivosti sljedećih 50 godina. Hrvati su bili skloni da nasilno pokrštavaju. To je bila ideja koja ih je opsedala. Prihvatili su i sprovodili program da prisile pravoslavne hrišćane da postanu hrišćani katolici, zapravo rimokatolici. Naoružane ustaške grupe odlazile su u sela i sakupljale na 1000 srpskih seljaka. Masovna pokrštavanja obavljana su na otvorenom. Grupa Hrvata ili Ustaša došla bi u selo i tražila od deteta da se prekrsti. Pravoslavci se krste ovako, dodirujući prvo desno, a onda levo rame. Rimokatolici ovako. Prema priči, predanju ili glasinama, ako bi se dete prekrstilo na pravoslavan način, to je značilo da je Srbin i ubili bi ga. To je bio potpuno otvoreno rasistički pokret. I oni su se ponosili time. Najbolji primjer za to je dr. Budak, ministar za veru i obrazovanje. Kada ga je jedan novinar pitao mogli pobeći, valja se upoznati s haosom koji je 1945. vladao u Istočnoj Europi. Drugi svjetski rat je podstakao krvoproliće u tom području. Tu je stradala većina civila u logorima i na poljima smrti Holokausta. Nemci su izmenili kartu Istočne Europe upadajući u neke zemlje i sklapajući savezništvo s drugima sve dok nacistička imperija nije uspostavila dominaciju nad čitavim područjem. U svim tim zemljama Nemci su našli spremne saradnike, lokalne šoviniste ispunjene starom etničkom mržnjom koji su od nacista tražili podršku. Nigdje to nije bilo izraženije nego u Balkanskoj Republici Jugoslaviji u kojoj se Hrvatska nacionalistička partija borila za nezavisnost. Iz izgnanstva Pavelić je uoči rata organizovao kampanju terora i ubijanja. Dve zemlje su zavijene u crno. Kraj je došao za tren oka. Nekoliko trenutaka po stupanju na francusko tlo, jugoslovenski kralj Aleksandar bio je mrtav. Paveliću je suđeno u odsustvu, proglašen je krivim za zaveru. Utočište je našao u Italiji pod zaštitnom i pokroviteljstvom Mussolinija. Pavelić je u Italiji osnovao Ustaše, pobunjenički pokret, čiji je simbol bila hrvatska šahovnica. Ustaški pokret bio je teroristička organizacija s ciljem da uništi jugoslovensku državu. U tajnim logorima za obuku pripremali su se za preuzimanje vlasti, zaklinjući se krvlju i zemljom. Britanci su 1941. podržali